Evo još. I ovo. Dobro. Ti ćeš meni još samo jedan metar. Evo pjedi. Ne sam baš metar. Znaš kaj je? Jedino što doma. Daj, daj. Evo, čuvene, jebo majke. Isto bijela. Jebo on sebe u ruču. Čokolada. Znači mi ih više onda nemamo. A ja ću se smanjiti. Bude vam se sutra papalo. Nisu stvoriti kako vam se reći. Program mora biti stvoriti. Ja smiješ se, ej. Evo smijem se. Smiju sam na kanalu. Da. Pozdrav svima na kanalu. Hrvatska Kostajnica. Ja sam bez riječi, evo. Šefe, hoćemo na zlatom na godinu. Hoćemo. Naš je posao da nahranimo gladne ljude i to je to. Ovo je filozofija. Ovo je filozofsko rečeno. Osmijeh je gratis. Aj. Sve ovo drugo ćete morati A sve drugo moramo, jel? Počevši od PDV. Ću se što sobu, ono stvarno. Ono je kako smo došli, onda smo na brzinu to uredili, pošto je bio sami beton dole. Stay